Staništa životinja. Gdje žive životinje? Jeste li znali da životinje imaju posebna mjesta na kojima žive? Ta se mjesta nazivaju staništa. Kao što vi imate svoj dom, tako i životinje imaju svoje domove. Životinjska staništa mogu se pronaći diljem svijeta, u šumama, pustinjama, okeanima, pa čak i u vašem dvorištu. Svako stanište je jedinstveno i pruža sve što je životinji potrebno za preživljavanje. Na primjer, životinje poput medvjeda i vjeverica nastanjuju se u šumama, grade gnijezda ili jazbine na drveću ili pod zemljom kako bi bili sigurni i topli. U okeanu ćete pronaći staništa poput koraljnih grebena gdje žive šarene ribe i druga morska stvorenja. Koraljni grebeni su poput podvodnih gradova, punih života. Pustinje su dom životinjama poput kamila i zmija. Prilagođene su životu na vrućim i suhim mjestima i imaju posebne načine pronalaženja vode i raslađivanja. Čak je i vaše dvorište stanište za stvorenja poput ptica, insekata i malih sisara. U vrtovima i parkovima nalaze hranu, sklonište i vodu. Zaštita životinjskih staništa važna je jer pomaže da životinje budu sigurne i zdrave. Kada brinemo o njihovim domovima, također pomažemo u zaštiti biljaka i drugih životinja koje tamo žive. Dakle, sljedeći put kada budete istraživali, pripazite na životinjske domove u različitim staništima. Možda ćete se iznenaditi nevjerovatnim stvorenjima koja otkrijete.